u ovom teškom trenutku za mene, za moje obitelj, da vjerujem da svi vas koji ste tu, htio sam se još jednom obratiti svima vama, uistinu zahvaliti na svakoj molitvi, na svakom uzdahu, i evo i na ovom trenutku koji ste izdvojili, koji ste došli, da zajedno ispratimo KSB Vojvodine. Dopustite mi da prije svega se zahvalim preuzvišenom ocu nadbiskupu, njegovoj svetosti, patrijarhu Srpske pravoslavne crkve, patrijarhu Porfiriju, vladiki Justinu, svećenicima, dekanu i župniku koje prelijepe crkve Svetog Ante, moje prijatelje, Frailiji, na služenju mise, na služenju Eukaristije i na istinski, dubokim i poticanim riječima moga prijatelja, njegove svetosti patrijarha. Što kažati nakon svega ovoga što se dogodilo? Jedino, Bože, hvala ti. Bože, hvala ti na iskrenosti. Bože, hvala ti na ljubavi. Bože, hvala ti na nerazumijevanju koje ćemo shvatiti. Bože, hvala ti na tvome putu koje nas učiš, na tvoju snazi koju nam daješ, koju mi nekad tako jednostavno odbivamo. A u ovakvim trenucima otvorene srce prijatelja. Ja i moj sin i njegovi posmrtni ostaci ovo zemaljski odlazimo u Split, u naš Split, u našu Hrvatsku. Ali odlazimo za stalno i ne ostavljamo ga same. Tu ostaje naša srca, iskrena srca, da vas gledam svih. I vjerujte mi, ću vas sve ponijeti sa svojim srcima. I nadam se da ćete vi imati mjesto za mene, vaši molitvi. Molim Boga da mi da snage, da idem putem koji sam odabrao za krštenje i da nikad ne posumnjam njegovu dobrotu. Sve ono za što ne razumijemo, krivi smo sami, da svoja srca ljubomorno zatvaramo pred nekakvim ovozemaljskim, površnim zadovoljstvinama koje na kraju krajeva želimo što prije zaboraviti. I okrenim se Kristu. I samo nje, kao što je rekao moj prijatelj, otac Porfirije, ako mogu ga citirati, mi smo ti koji biramo put, Krista nam je dao ljubav, Krista nam je dao život i na nama je sve. Gdje ćemo stići, da ćemo na kraju znati za što smo živjeti.